Evo vidite, dragi ljudi moji, kiša je počela, a mi nismo u kući. Vidite, crni oblak. Kako se to grmi? Eto, vidite? Vidite? Tišne pade u sačkom brodu. Da ne znam kako je osjeća u Srbiji i dovolje Bosna, Beograd, Grabac. Ne znam kako je. Ali znam da je sad pola taksina. Onda bi pregorio. Tako da